Alo, halo, pozdrav Raja. Evo ga, nije me bilo 2 dana, sređivao sam svoj setup i napokon sam sve završio. Sad ću da podijelim s vama u jednom kratkom videu kako to sve izgleda, pa ostanite tu i evo ga. Evo, kao što sam rekao, da podijelim s vama kako to sad izgleda završno kad je, znači ovako malo izdaljeg, to otprilike izgleda ovako. Znači, sa ove moje lijeve strane imamo gaming PC, ostavit ću u opisu videa specifikaciju. S ove desne strane nam je streaming PC, ovdje imamo Elgato ruku, mikrofon, onda imamo jedan monitor, ovdje na ovome desnom monitoru mi radi OBS Studio, na ovome lijevom monitoru je chat, ovaj srednji monitor, to mi je glavni monitor na kojem igram, bla bla bla. Znači imamo 2 miša, Stream Deck, Logitech tastaturu, GoXLR miksetu. Sa ovom, znači, s pravicom kontroliram oba dva PC-a za jednu tastaturu. No, ovdje imamo mali display gdje vidim sve od glavnog PC-a, odnosno od gaming PC-a, temperaturu, specifikacije i ostalo. Ovdje gore nam je capture karta preko koje radi stream, kamerica, svjetlo, moj logo i ljudi, ukratko, evo ga, to bi uglavnom bilo to. Znači, jako lijepo, ja sam zadovoljan, napokon je sve gotovo, znači ovo je finalna verzija i to je to. Ništa, eto, vidjeli ste kako to sve izgleda. Pišite vaše komentare, ostavite neki like i vidimo se u live streamu. Ćao!